Ovaj mikrofon je vjerojatno malo ljubomoran, jer smo uzeli ove sve druge, ovo se inače koristi svaki dan, pa sad je zašto mene niste stavili godi da pjevati. Hvala se Marija, dobra večer. Prije, evo 5 godina, prije tamo 2013. 2014. Mladi ljudi iz naše župe su rekli, ajde damo se mi malo družiti izvan kafića, izvan ne znam, tih mjesta gdje se inače normalni mladi ljudi druže, na sportskim terenima, u kafanama, diskotekama i slično. I onda su došli ovdje u našu misiju i rekli mi ćemo se družiti u Senama Fratima, puna kapa bila toga, šta ćeš mi, dosta mi vas se gleda za vrijeme emisije, sad vas mora još ekstra toga gledat. I tako računamo, ajde, on će doći tu, viće da to nije za njih, da to nije za mlade ljude, da to samo stariji rade i odustaće. Međutim, svake godine sve više i više i danas jedno, ajde lagat ću vas, između 60 i 80 ljudi svake nedjelje dolazi ovdje, mladih ljudi između 15 i 25 godina, ajmo tako to kazat, i gnjave frate. Ajde, računaš, ma proće, nikako proći, sve više i više. Ti mladi ljudi su se organizirali ovdje u jednu zajednicu koja je za uzor postavila Svetog Franju. I ta se zajednica zove Frama. Franjevačka mladež. Nije farma, naravno, to su ljudi, nisu životinje i nisu biljke. I ta zajednica je odlučila da malo aktivnije sudjeluje u radu župe. Znači, ne samo da su okupirali nas Fratru, nego žele okupirati cijelu župu. S jedne strane je naporno, moraš non stop biti s njima, moraš se pretvarati da ti je drago da su oni tu, moraš se onako smješkati i slično, a zapravo bi volio da nisu tu. Međutim, evo sada će dosađivati i vama. I ne samo danas, nego i prethodna 2-3 puta što su imali ovako neke male duhovne impulse, neke male duhovne koncerte. Nevjerojatno je da oni žele svoje vrijeme, svoje talente posvetiti Bogu preko naše župe. Ja mislim ima i drugih župa, zašto idu preko drugih župa, ali idu preko naše župe posvetiti Bogu. I pozivaju sve one koji su posebno ovogodišnje krizmanike, da i oni sve ono što imaju, sve ono što znaju, sve ono što mogu iskoriste u jednoj grupi, u jednoj zajednici. Ovdje ćete vidjeti samo jedan dio toga što oni rade, to je pjevanje i sviranje. Svake nedjelje sviraju i pjevaju, jer ljudi dolaze ovdje, neki su toliko jadni tu, vezani uz misiju, odnosno uz Framu, da bi mogli slobodno i spavati ovdje koliko vremena provode. Dragi roditelji, hvala vam što im to dopuštate i hvala vam što imate povjerenja u nas, da nećemo otići u kafane s njima. A niko vas i ne pita, onda sorry. Svakako, tu ćete večeras vidjeti jedan dio njih. Frama je zajednica koja na puno raznih područja djeluje. Ovo je možda najvidljiviji jer je najčešći, a onaj koji se ne vidi, a koji je nevjerojatno važan je dio karitativni, u smislu pomaganja onima koji su u potrebi. Mi svi većinom računamo, posebno mlađi ljudi, pa što ja mogu napraviti da svijet postane bolje mjesto? Ja sam jedan, mali, ništa, nema niti posao, a kamoli nešto drugo i ne mogu ništa napraviti. To je zato jer možda kasno otkrivamo svoje sposobnosti. Fra Josip će kazati da ono što je najmanje, ne bih ja htio uzimati predavanje, ono što je najmanje može izrasti u nešto ogromno, u nešto veliko, samo ako se dobro iskoristi. I svi imate potencijala, svi imate nevjerojatnih darova, nevjerojatnih talenata i zadatak je otkrivati ih i zadatak je to darivati svijetu. Uz Framaše, s nama je i Fra Josip Repeša, koji je inače duhovni asistent Frame i, že sam dugo, pa ti ćeš još duže, nemoj me sad. Duhovni asistent Frame u našoj provinciji, Franjevačkoj provinciji Presvetog Otkupitelja i promotor duhovnih zvanja. On je već jednom imao u vremenu došaš jedan duhovni impuls i sada je vidio da to njemu leži, pa je odlučio i ove godine za korizmu. Doće i na ljeto, doće i svaki mjesec ćemo ga zvati da ovako nešto ima, ako vam se to svidi. Ja se nadam da hoće, mladi su se stvarno puno pripremali i mislim da će pokazati svoj talent i pozivaju vas svojim pjevanjem, svojim sviranjem, a vi ćete da i lijepo izgledaju, da isto ono što imate i ono što jeste iskoristite za ne samo našu zajednicu, nego za cijeli svijet. Jer svijet je ljepše mjesto ako smo mi, ako sam ja u njemu barem malo ljepši. Eto ga, jesam šta sam još kriva, ništa. Smijete vi sad izaći iz sakristije.
kada moliš, moli s povjerenjem i predanjem. Ne zatvaraj se u svoje srce, u svoju nesigurnost, u svoj strah. Moli puno, raskriljena srca. Kad moliš, budi siguran da te Bog čuje i razumije svaki drhtaj tvoga srca, tvoga bića. Budi siguran, Bog ti je blizu. I htio bi da i ti tako dobro čuješ svoje srce kao što ga On čuje. Da, vjerovao li ne, tebe Bog čuje. I zato znaj, u molitvi nikada nisi sam, ni ti sama. Tvoja molitva nikada nije osamljena. Može ti se katkad činiti da je glas vapijućeg u pustinji. Ali kad god moliš, s tobom mole svi koje voliš, svi koji te vole. Uz tvoju molitvu prijanjavi iz molitve davno i srcem i dušom i usnama izrečene. I svaka tvoja molitva kojom se zauzimaš za svijet, za čovjeka, jati se s molitvama znanih, bližih i dalekih, tako srodnih u ljudskosti. U djetinjem povjerenju da je život dobar i da dobro uvijek pronalazi put. Kad moliš, neka se iz tebe razvijeva zahvalnost. Svojim molitvama umnažaj blagoslov u ovome svijetu i vapaje koje god ustreba. Kad moliš, ne oslanjaj se samo na riječ, ni na šutnju. Jednostavno budi pred Bogom. Disati u njegovoj prisutnosti molitva je koja je uvodi u blaženstvo. Molitva po kojoj blaženstvo nastanjuje ovaj svijet. Dok moliš, neka te ne začudi ako čuješ anđele kako pjevaju s tobom. Kako pjevaju pjesme zahvalnosti i uzdizanja. Neka te ne začudi ako čuješ da se umnažaju glasovi tvoga bića. Ako iskusiš da tvoje srce raste, da se i ono umnaža. I kad pred Bogom dođeš nijem od boli, prepun suza, neka te ne začudi ako osjetiš da te anđeli svojim krilima grle. Neka te ne začudi ako osjetiš anđelske dodire. Kad moliš, ne dvoji. Bog je s tobom. On s tobom utire put i za tebe i za one za koje moliš. Iz svake molitve izvere novost života. Iz svake se rađa novo svjetlo. Zato imaj strpljenja bdjeti, koliko god trebalo čekati novo jutro, jer ono već sviće. Neustavljivo, nezaustavljivo sviće. I vidjet ćeš kako molitva, tvoja molitva, preobražava svijet. Hvala Isus i Marija. Dragi prijatelji, evo, s velikom radošću ovdje sam treći put s vama. Očito fra Filip je zaboravio da sam već još jedan put bio, ali dobro, nećemo mu uračunati pravednost. Dakle, u hodu smo razmišljanja u kojem imamo postaviti jedno pitanje, a to je zrno krušice. Molio bi tehniku da nam malo pripremi projektor.
Dakle, zrno gorušice, znate kako izgleda? Koliko je veliko? Da ga je vidio? Jako malo. Evo, pokušat ćemo ovdje sad pogledati na ovoj slici. Ako nam tehnika upali. Malo teško ide, ali dobro. Evo ga. Jel vidite zrno gorušice među prstima? To je zrno gorušice među prstima. Toliko veliko da ga se ne vidi. Ali to malo zrno gorušice, kad se posadi, to jest posije, i kada se njeguje, izraste kao ono veliko stablo koje se vidi u daljini. Imam osjećaj kada bi počeo ovo s vama razmišljanje, da bi vam u biti držao seminar iz poljoprivrede. Ali u biti vrlo jednostavno povezati poljoprivredu i duhovnost. Jer kad bi govorili o zrnu gorušice, mogli bi puno više saznati kroz poljoprivredu nego kroz duhovnost. Jer zrno gorušice nama, vjernicima, je više jedna simbolika. Samom činjenicom što ga je mali broj vjernika vidio, s obzirom da je on poseban samo za prostor Svete zemlje, upravo govoriti o zrnu gorušice kao sjemenu toliko velikom za našu vjeru, u biti bi puno bolje to razumio neki poljoprivrednik, profesionalni poljoprivrednik, nego neki vjernik. Ali vidite, upravo zrno gorušice je znak po kojem bi zbilja netko da bi bio poljoprivrednik morao prvenstveno biti dobar vjernik. Jer posijati zrno gorušice da bi uraslo do velikog stabla, mora prvenstveno onaj koji sije vjerovati da će to uspjeti. Jer izgleda nemoguće od jednog malenog zrna koje je veličine kao zrno mljevenog papra, da izraste ogromno stablo, da se pod njim gnijezde ptice nebeske i da postane hlad mnogima. Sjećam se kad sam bio maleni dječak, onda kada bi s ocem pripremao sijanje i sadnju kupusa, onda je uvijek bilo jedno veliko pitanje zrna koja bi kupovali to sjeme, jesmo li dobili pravo sjemenje ili nam je neko podvalio. I onda bi zbilja znali zasijeti mnogo puta i više sjemenja, pomišljajući ako nas je netko izeznuo, onda ćemo ipak doći do one razine željenih sadnica, jer ako posijemo onoliko koliko smo planirali imati sadnica, onda ćemo s obzirom na svoju sumnju imati puno manje. I zato treba biti malo sigurniji, ali u toj sigurnosti opet je trebalo vjerovati onome koji nam je prodao to sjeme, da će zbilja to sjeme uzrasti u željenu biljku koja će nam kasnije donijeti rod. I onda se u tom smislu zbilja može taj jedan model u kojem vjeruješ onome čiji proizvod kupuješ u obliku sjemena, taj vid se može primijeniti za sve. I tu dolazimo do jednog pitanja koje bi zbilja želio u ovom trenutku zajedno s vama razmišljati. Kada mi dolazimo kod nekoga tražiti određenu uslugu, koliko povjerenje mi imamo u tu određenu osobu, a ne u tu određenu službu. Uzmimo primjer. Dolazimo recimo kod nekoga ko pravi dobre kolače. Mi možemo čuti tako lijepa razmišljanja o nekome ko pravi kolače, kako to lijepo, vidim neki osmijesi, očito vas korizma kači. Ali dobro, možemo i o tome malo razmišljati, pa barem da to bude dodatna pokora. Dakle, idemo kod nekoga ko pravi dobre kolače. I čuli smo puno toga dobrih stvari, ali smo čuli istovremeno da su se neki razočarali. Što će presuditi da mi kod nekoga naručimo kolače? Onoliko koliko mi vjerujemo u tu osobu koja pravi kolače. Ne u njezinu službu ili njezinu spretnost, nego koliko nam je ta osoba pouzdana. Idemo još bolju stvar. Idemo recimo kod nekog kirurga koji treba izvršiti operaciju nad nama ili na nekim drugim. Sigurno da nam puno više znači, pored stručnosti, koliko je ta osoba kvalitetna, koliko je ta osoba odgovorna da bi to što se napravi bilo kako treba, da ne bi slučajno završili kod nekog mesara koji umjesto da nas operira, malo nas kasapi.
Ili tu dođemo do jednog pitanja koji se može postaviti i u odnosu kada se obraćamo za pomoć svećeniku. Koliko mi kada dolazimo nekom svećeniku za savjet, za ispovijed, koliko se mi u tom trenutku zaustavljamo na ulozi odgovorne osobe koja je i istovremeno svećenik ili časna sestra ili bilo koja druga odgovorna služba, ili ako ta osoba nije toliko pouzdana, onda ni ta služba tu osobu neće nam ulijeti povjerenje. Znači, ovdje se radi o razini osobnog povjerenja u osobu. Ali kako mi možemo nekoj osobi povjerovati? Prvenstveno ako vjerujemo sami sebi. Ako vjerujemo svojoj procjeni. Ako smo u nekom trenutku sami sebi nepouzdani, onda u tom slučaju smo u jednom velikom problemu, u jednoj velikoj nevolji. Jer mnoge stvari koje bi nam se događale, mogle bi biti pod velikim upitnikom. Sjećam se jednog filma, jedne komedije u kojem je jedan sultan pitao svog savjetnika kako će razgovarati s podanicima koji ga pitaju za mnoga pitanja. A ovaj kaže, na svako pitanje mu odgovori, može biti, a ne mora. Kako bi nas taj odgovor mogao zadovoljiti? Ali njemu je to dobro poslužilo da se izvuče iz problema. Pa što su ga god pitali, on bi rekao može biti, onda ovaj podanik sav sretan, a iza toga bi rekao, a ne mora. Znači, pitanje pouzdanosti. Pouzdanosti u svoju procjenu, a onda i u procjenu drugih. Još se dakle nismo dotekli i u duhovnosti. Još smo na razini poljoprivrede, ali smo ušli pomalo u međuljudske odnose. Tu dolazimo do jednog velikog pitanja, a to je koliko mi, ajmo biti iskreni, vjerujemo Bogu. Da ono što nam Bog preko različitih načina pokušava približiti, zbilja nama treba, ili ćemo pokušati, pored Božje riječi i tradicije kako se to donijelo do nas, stvarati neke paralelne dijelove po kojima bi se mi, pored onoga što su nam mnogi vjeroučitelji, časne sestre, svećenici govorili, da mi stvaramo neki svoj paralelni dio. I u tom paralelnom dijelu pronalazimo svoju sigurnost. Kako bi to moglo izgledati? Evo, zamolit ću našu tehničku službu da nam pusti video broj 1. Ja vjerujem da će tehnička služba uspjeti to i ostvariti. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Večera smo za vas odlučili istražiti gdje završava vjera, a počinje praznovjerje. U stvari, u što to sve mi vjerujemo. Stoga smo odlučili anketirati nekoliko vjernika i izabrali smo za vas one odgovore koji nama odgovaraju. Kad god je crveno na semaforu, ja točno znam da tad meni Bog govori da ja usporim ili možda ne želi da ja dođem na tu destinaciju. A kad bude iz semafora u semafor crveno, ja se odmah okrenem i idem kući jer ja znam da Bog sigurno ne želi da ja tamo stignem. Ali ako bude zeleno stalno, ja znam da mene to Bog ohrabruje i ja onda samo dam gaz do kraja i idem. Kad ja nosim na ovu medaljicu od Svete Gospe, meni se ništa loše ne može dogoditi. Ja doma isto imam tako nekoliko kipova i slika koje me štite od negativnih tih energija. Imam recimo Svetoga Zosima koji me štiti od ovih zvijeri, divljih i tako. Imam Nikolu koji me štiti od poplave. Imam Stanislava koji me štiti od podivljale moške meduze i pijanih drvodjelja. Imam isto tako i Huga koji me štiti od erupcije vulkana. Kako vi se bojite da vulkan može eruptirati? Pa nikad ne znaš. Meni je zloduh neki dan napao mobitel pa mi se počeo stalno paliti, gaziti. I onda mi neki kažu da idem ga popraviti, da je možda baterije. Ne znaju oni šta se sve događa oko nas. Treba moliti za njega, ne ga popraviti. Ja hodam ja ulicom i šta se meni dogodi? Ja vidim ljubičasti cvijet. Mislim si, Bože moj, šta ti meni s time želiš poručiti? I mislim si, možda da kupim ljubičastu majicu ili ne znam, možda da se počnem baviti uzgojem lavande. I sjetim se jedne knjige sa ljubičastim koricama. I odmah sam je išla kupiti. A o čemu je knjiga? Malo o poljoprivredi i o uzgoju maslina. Pazite, jer oko nas u svakom trenutku kruže
toliki demoni koji nas žele zavesti, oni traže našu slabu točku da nas uhvate u svoju zamku kao ričući glavu obilaze, tražeći koga da prošlju. A zato ja imam 8 medaljica, 3 škapulara i 2 krunice i ja svaki dan promijenim ove krunice da budu svježe. I zato ja sam zaštićena drugi. I kaže meni prijatelj da ima neki problem, neću reći čemu se radi, i ja ga pitam jel se moliš? Kaže on, jesam, molim se Svetom Anti. Ja kažem, pa ne može Svetom Anti se moli radi toga. Sveti Anti ima svoj posao, to Pio rješava. Pio će mu riješiti taj problem. Pošto Brohilda rješava neke stvari i Josip Sveti rješava treće, meni je mom kum riješio i posao i stan, Sveti Pio. Ima sam nagovorio sad koji ću moliti, bit će to riješeno 100%. To me sjetilo na proročanstvo Svetog Malahije, još malo i vidjet ćete. Nije prošli papa bez veze odstupio. Ne znam jeste što čitali o tome. Svuda oko nas su znakovi, svuda. Pa je moj susjed, Rudolf ima na tablicama 3 šestice, 6 i ja to uvijek poštopim kad prođem. Evo, dragi gledatelji, čuli ste kako razmišljaju naši sugrađani. Ostaje otvoreno pitanje gdje završava vjera, a počinje praznovjerje. Pipavo pitanje. Zaključite sami. Pozdrav iz Donjeg Miholjca. Ja sam vjerovao da će tehnička služba to napraviti, tehnička služba napravila. A mi ćemo sad drugo praznovjerje. Znaš, Čerina, Gabarić, Andrić, njihova je poezija pisana u duhu moderne, početkom 20. stoljeća, koju inače jako preferiram, ali Jozo, šta je s ovom kavom? Pretanka je, uopće ne mogu sad tu gatat. Nema gatanja kod Joze, zato i je tanka, da mi tu ne bi gatali. A pa dobro, to je samo zezancija. Zezancija, pusti zezancija, noć vještica, zezancija, mačkare, sve nešto kao nije ozbiljno, svi se ko pogani ponašati. Nema gatanja u Joze. Meni je baš to pisalo danas u horoskopu. Eto, to ti je pisalo u horoskopu. Slušaj, kad sad govorite o tim gatanjama, meni palo na pamet. Ono kad dobiješ one e-mail poruke ili na mobitel, kad dobiješ poruke kao koje moraš proslijediti na 10 drugih adresa, inače ćeš imati 7 godina nesreće, Blažena Djevica Marija će te mrko gledati, Josip će te pogoditi munjom. Jeste dobili kad te Naravno da sam dobio. Ja ih uvijek dobijam. Ja ne mogu vjerati kako uvijek ima neko ko to šalje. To je vjersko praznovjerje, čovječe. Kako praznovjerje? Pusti ti to. Sad baš kruži ova da treba moliti krunicu na Veliki petak u spomen kad u 15. stoljeću, kad su bili ovi Turci, Selđuci na valu. Da se tad nije molila krunica, svi odjedno, da nije bilo tih kružećih poruka. Neko je išao valjda od vrata do vrata, govorio strija molku. Turci bi nas osvojili, Marine. Čekaj, ti kažeš sad da ako ja ne molim na Veliki petak da šta da će Turci napasti? Kako ti vjeruješ to? Pusti ti, Marin, eto ti je nemoj molit, pa kad nas osvoje, onda ti budi kriv. Cijela Evropa će u Marina upira prst. Eto, zato ti ja govorim, vidiš ti njih kako se ponašaju. Ja mislim da je praznovjerje dobro, zato što ona drži ovaj jedan narod potlačen onako i posluša, znaš, a tu ti religija isto spada. One te nekako ljude onako potlače i ljudi vjeruju kao poslušaj. Dok mi ateisti, mi smo ipak malo iznad svega toga, mi ne vjerujemo u te neke brojeve 13, crne mačke, nas ne zanima, mi smo iznad malo toga. Da. Pusti, znaš šta mi sad palo na pamet? Jedna genijalna poslovna ideja. Ko najviše gata? Pa ciganki, romkinki. Cigan. A ko gata cigankama? Ko Romima gata? Pusti ti to. Svi oni imaju po 10 rodice, dok im se izgata po 10 kuna parica laga. Joj, brate, kad i na semaforu ovi moji dočekaju. Zubara najgori zubi, brate. Ciganima nikom ne neće. Kovača najgora sjekira. Naravno, dok naša tehnika priprema treći video, možemo vidjeti određene stvari u kojima se ljudi, nažalost, ne uvijek. Pa ko je kupio ovaj kruh ovak? Ja, zašto? Pa i čudi me, pa gdje je križ na nje? A šta će ti križ? Nešto se moliti, nego ga pojedi. Pa ne mogu jesti kruh bez križa, čovječ, mora biti blagosloven. Pa kako je križ? Samo nemoj tako staviti kruh, znači stavi ga na pravu stranu. Kako? Ovako? Pa stavi kruh kako treba staviti, ono, kao što je pečen, uvijek se tako stavlja. Ali vi to ne znate. Da, pa da kruh zna kako je pečen. Kako vas to Znači, nas se to tako ne radi. Pa nije to praznovjerje, jednostavno se tako radi, u nas je to običaj, no. U nas nije, ali nisu to. Poštuješ kruh, kužiš. Kakvi je običaj? Pa odakle to izašlo, taj običaj i ta pravda? To je isto izašlo iz one iste kuhinje gdje imate zbrčkano i vjeru i narodne običaje i povijest i društvo. Sve ste to nekako skupili i sad ne vjerujete u pravu vjeru, nego vjerujete u konglomerat svega toga.
Kakav konglomerat? Šta je konglomerat? Ja ne vjerujem u te đavle, ja u Boga vjerujem. Šta je konglomerat? Objašnjam. Znači, stvari razlikovanja duhova. Evo, ti si Jozo čita Svetog Pavla. Šta čita? Prevodio ga na Hercegovački. Ma sve to jedan jezik, nema Pusti tu temu sad. Znači, Sveti Pavao on govori o razlikovanju duhova. I onda kad to znaš, onda ti je sve jasno šta je vjera, šta je prazno. Kako ćeš ga razlikovati? Znači, dobar dan duša i koji si ti duh? O, ja sam duh prazne vjere. O, drago mi, napustite prostoriju, pošto ste mi krivi duh. Kako je to? Šta je to? I ja svašta vjerujem njemu. Zato trebaš imati vjeru, ne možeš to razumjeti. I to je prazna vjera. Pa dobro, ja sam vjernik, ali mislim da neke stvari tu imaju smisla. Pa ovo, kad se kazaljke pokope, znaš, onda neko misli na te. I onda ja mislim, ko misli na mene? Pa i ako niko ne misli na mene, ja mislim na sebe, znači, znaš, ja tu mislim ko misli na mene. Da. Ima tu nešto, nije to bezvezno. Nekog besmislenog smisla u tome. Dakle, mogli smo vidjeti 3 primjera vjere i praznovjerja, ali u biti možemo slobodno postaviti jedno osnovno pitanje. Svi oni govore o vjeri, ali jedno osnovno stvar nedostaje. Gdje je tu Bog? Gdje je tu Bog? I zbilja, vjera koja nema Boga, to je u biti praznovjerje. Ali ne samo praznovjerje, nego se uz tu vjeru nerijetko puta veže i različiti običaji. Ja dolazim iz kraja koji ima jako veliku tradiciju u nekim stvarima i zbilja bio bi možda zadnji koji bi govorio protiv običaja, ali istovremeno mogu reći iz vlastitog iskustva da sam svjedok pretjerivanja u kojima određeni običaj postane toliko dominantan da zbilja u takvom okružju Bog nije potreban. I tada, u tom smislu, ako se po običaju nešto radi, ili ako se po običaju nešto sije, onda zbilja, tako možeš toliko toga podvaliti, da mu uopće ne nikne. Vratit ćemo se na našu poljoprivredu. To maleno zrno, ako se s vjerom nije posijalo, govorimo opet u poljoprivrednom žargonu, i ako se s vjerom u uspjeh nije njegovalo, okopalo, zagnjojilo, brinulo nad tim, ako bilo ko od vas iti malo ima iskustva pitanja poljoprivrede, znači o čemu govorim, onda se nema čemu nadati. Okrenuti dlanove i čekati da ti Bog nešto dade, zbilja je znak promašene investicije. I kada postavimo onda sad tek s vjerske strane pitanje, kada će gorušičino zrno, to jest vjera kao gorušičino zrno, donijeti ploda u našem životu, onda će donijeti prve moguće plodove kada u naš život, našom odlukom, bude Bog dobrodošao. Kada Bog uđe našom otvorenošću u našu stvarnost, u početku kao gost, a onda pomalo da preuzima vodstvo naših života, onda možemo doći u situaciju da život kao takav i vjeru kao takvu promatramo očima vjere, konkretne vjere, življene vjere. I tada, ono što je još bitnije, mi nismo potlačeni, mi nismo zavedeni. Netko bi u ovom trenutku možda i za vas ovdje prisutno rekao, kako li su vas fratri zaludili da ste ovdje došli. Eno nešto malo radi s mladima, pa onda i vi tako došli, pa onaj tamo nešto mudruje, ili na različite interpretacije koje vi najbolje sami znate, koje vam netko zaustavi, postavi pitanje. I istovremeno mi možemo postaviti pitanje, a zašto onda netko ne ide u crkvu ako ja idem u crkvu? I to pitanje nerijetko puta postave roditelji, pogotovo odrasle djece. Odrasle djeca, to su oni od 30 pa 40 godina. I onda se postavlja pitanje zašto moj sin i kćer ne ide u crkvu. Iz vrlo jednostavnog razloga. Zato što ne osjećaju potrebu. Zato što im taj običaj po kojem treba doći nedjeljom više nije zapovijed među 10 Božjih zapovjedi, nego običaj.
idemo nedjeljom na misu, onda ćemo otići kod nekoga na pivu, pa onda ćemo otići negdje na karte, pa ćemo onda... I onda se u nekom vremenu postane ta misa pomalo sporedna, a druge aktivnosti postanu dominantne. Ili ono što je još zabrinjavajuće, nešto pred čime bi mi svi ovdje morali duboko se zamisliti, a to je kakvo svjedočanstvo vjere ja i ti ovdje prisutni pokazujemo svom bližnjemu, bolje rečemo ovako, pokazujem sam sebi, po kojem bi ja povjerovao sebi, a i onaj pored mene, meni, da dođe u crkvu, da se pomoli u crkvi, da bude u crkvi. Jer recimo, uzmimo primjer, negdje je recimo jako popularno cijelonoćno klanjanje, to zvuči tako egzotično, tako lijepo, ali kad u praksi je to u biti cijelu noć neko da bude na koljenima, to boli. Znači treba stvoriti neku motivaciju. Ili uzmimo primjer vaše probe za pjevanje. Koliko puta, neću je baš spomenuti, koliko puta ste morali ponavljati istu pjesmu, istu varijaciju, pa ste rekli, da mi više prekini s tim. Znam, već je ono treći put bilo kako treba. Ali osjećaj u kojem se osjećate korisni, konkretni, je toliko jači da ako treba ponovit ćete i 5 puta, pa će onda Ana Marija reći, ajde dosta je proba, mi hoćemo još 3 probe. Pa dobro, već znate, ma hoćemo još 5 proba. Zašto? Super je. Ali nije samo pitanje probe super, nego osjećaja da svojom pjesmom ja veličam Boga. I to ne može niko objasniti. To ne može objasniti isto tako neko zašto neko ide u čast sa sestri, možete objasniti. Možda možete, ja ne mogu objasniti zašto sam ja pratim. Ja ga mogu samo osjetiti. Taj osjećaj koji se ne može protumačiti. Frapete, ja možeš ti objasniti? A, nećemo. Eto ga, znači on je frata zato što je greška u matrici, jel? Previše gleda Matrix. Dakle, neke stvari se ne mogu objasniti, ali neke stvari postaju dio stvarnosti. Ko može objasniti kako od malog zrna gorušice naraste veliko zrno? To jest veliko stablo. Ne može se to objasniti, ali se očima vjere jednog poljoprivrednika to ostvaruje. Očima vjere jednog vjernika jedna obična molitva može pokrenuti svijet. Kao što je rekao u jednom trenutku na naši Ozo, kaže kako su molili krunicu i onda su sve bile kako treba, ako ne bude sad molilo, ako ti ne budeš molio, ti ćeš preuzeti onu odgovornost. Ali vidite dalje kako se govori pitanje gatanja. Jedna dobra kombinacija, kaže, ko gata ciganima? Vidiš, otvorit ću ja biznis, dok oni shvate da im ja pričam svašta, od svakoga po 10 kuna i onda sam miran. Vidite, nerijetko puta u tom traganju za vjerom se improvizira i dobivaju se situacije koje znaju biti komične, ali i tragikomične. Da ne bi ja puno govorio, to je poderao grlo, zamolit ću našu Anu Mariju i naš dragi zbor da nam pokažu što su vježbali, a onda ćemo dalje nastaviti malo konkretnije.
Što u biti vjera od nas čini? Neki su rekli da vjera ljude zaglupljuje. Neki su drugi znali reći da vjera je opijum naroda. Znate što bi u očima vjernika vjera mogla značiti? Proces u kojem ti se otvaraju oči. Proces u kojem otvarajući oči dopuštaš da tvoji osjećaji prorade. I da osjetiš jedan prekrasni dar koji ti Bog daje, a to je dar slobode. Po tome bi mogli reći da je vjera prozor prema slobodi. Ne osjećaj u kojem te netko zaglupljuje. Ja zbilja koristim ovo mjesto da zamolim sve one koji misle da vjera je proces zaglupljivanja, slobodno, ne samo da napustite nas, nego slobodno izađite iz crkve. Ne da je ovo neka prijetnja, nego je to preporuka. Vjera nikad ne zaglupljuje čovjeka. Mi možemo imati nekoga ko manipulira vjerom, pa stvara neke nerealne reakcije. Ali vjera u svojoj osnovi ne zaglupljuje čovjeka, nego ga oslobađa od okova, od mnogih umjetnih potreba, od mnogih usmjerenja po kojem nešto nebitno postaje bitno, a ono bitno se gura u stranu. Vjera je zbilja dar u kojem stvarnost kao takvu možemo osjetiti puno bolje. I ta sloboda koju nam vjera otkriva je toliko velik dar. Pazite koliko Bog s nama riskira. On nam daje dar slobode u kojoj mi možemo slobodno Bogu reći neću. Slobodno možemo reći. I ako netko misli da će nas Bog zbog toga kazniti, onda su nas stvarno krivo učili. Bog nas nikad ne kažnjava. Nego nam u toj slobodi daje mogućnost da se ponašamo onako kako hoćemo, spremni na posljedicu svojih čina. Nije ovo sad zamka. Aha, slobodan si, radi što hoćeš, ali onda ćeš platiti kaznu. Ne. Nego nas uči jednoj drugoj vrlini, a to je odgovornost. Da u slobodi svog izbora, ali i u jednoj svojoj razboritosti, prepoznajemo razinu odgovornosti, nešto što očekujemo od bližnjega za sebe, da mi u toj slobodi činimo i bližnjemu. Odgovorno postupamo, odgovorno se otkrivamo, odgovorno doživljavamo ovaj svijet kao jedan dar. I da bi mogli zbilja doživjeti Gospodina, onda imamo masu znakova koji izvana izgledaju samo znakovi, ali iznutra pokazuju toliku skrivenu energiju ili toliko skriven zanos ili toliko skrivenu dubinu da ti se zavrti u glavi. Jesmo li ostali malo pozorni slušati onu početnu meditaciju koja je bila? Što znači jedna molitva? Uđeš u neku crkvu, sam si, sklapaš ruke. Kome čuje? Niko. Kome vidi? Nitko. Pa je me vidio Bog. Ko zna, je li i on me bio? Možda i on otišao na kavu. Kao što je otišao, ne znam, sakristan ili ne znam ko. Možda i Bog. Alo, Bože, me čuješ? Nigdje nikoga. Ali u stvarnosti, očima vjere, mi tu molitvu možemo doživjeti kao zbilja susret danas sa milijardama ljudi širom svijeta koji isto tako u različitim prigodama mole. Sad pogledajmo taj zanos s različitih strana molitve. Ali ako ta molitva ostane i dalje privatni čin u smislu ja molim, nemoj me smetati, onda ta molitva mene zarobljuje.
Ali ako kroz molitvu ja primijetim bližnjega pored sebe koji je u potrebi, pa ako treba i prekinem molitvu pitajući ga da te mogu pomoći, da ti treba maramica, onda ja kroz molitvu doživljavam da je netko pored mene, da je netko blizu. Ali ne samo to. Mi ćemo mnogo puta doći svećenika moliti da reče misu za našeg pokojnika. I to je lijepo. Ko nama brani isto tako da u svojoj osobnoj molitvi uputimo Gospodinu zahvalu za svoje pokojne? Ko nama brani da u određenom trenutku molimo i za svog bližnjega? Netko će doći isto tako zamoliti svećenika da moli za bolesnika, pa će tražiti možda i položi ruke, bolesničko pomazanje. Ili će u određenom trenutku, ima i nekim krajevima baš naglašeni običaj, blagoslov djece na Svetog Antu, da na neki drugi blagdan. Sjećam se jednom prigodom kad sam imao Svetog Antu, svetu misu i završava misa s blagoslovom djece i poslije toga već mi pomalo raspremili, idemo pomalo svi u svom pravcu, kad trči jedna majka sva zadihana, vuče sa sobom 3 djece, doslovno rečeno vuče, jer zakasnili su. I ona sva zadihana kaže, oče, molim vas, ajde da dođem do daha, samo sekundu, ja kažem, što treba, čekaj, stani. Možete mi blagoslovi sina. A i čer, i drugu čer, zaboravila ja pita to sve. Ja kaže, Bože, nema problema, ali gospođo, znate da i vi možete blagoslovi svoje dijete? Prvi put čujem, pa nije mi to frata rekao. Vidite, draga gospođo, ste vi majka te o djeci? Jesam. Majčin blagoslov svojoj djeci je nešto prekrasno, čak bi rekao jači od samog svećenika. Jer ćemo mi nekad pomisliti da taj svećenik, taj blagoslov učini onako reda radi, ajde, Bog te blagoslovi, pusti me na miru. A u biti, kad majka blagosiva svoje dijete, da ne može ona na takav način blagosloviti. Čak i kad je nervozna. Riječi blagoslova će uvijek biti popraćene barem sa unutrašnjom suzom, ako ne i da ona izađe vanka. I tu suzu Bog osjeti. Ali osjeti i dijete. Zato ta molitva povezuje. Kroz očima vjere, jedna molitva je nešto sasvim drugo. Mi dođemo na mis. Pogledajmo recimo ovdje Minhen. Pogledajmo ovdje recimo, danas su bile 2 mise, tako? Puna dvorana, tako? Kako je to prekrasno. Onda odemo u Sankt Mihali, još veće. Uvijek kad se sjetim kad smo na Božićnu ponoćku imali u Sankt Gabrielu, masa. Pa onda Sveti Paul, masa. To je sve masa. Ali pazite, danas je nedjelja. Pokušajmo sad pogledat samo Hrvata u Njemačkoj koliko je došlo na misu. A plus Njemaca, plus Talijana, plus Poljaka. Pa onda imamo neke koji imaju misu u Keniji, recimo, neki koji pomažu u Keniju, znaju kako Framiro ima sa djecom u Keniji misu. Onda kad to počnemo zbrajati, onda vidimo koliko je ljudi u istom danu slavilo istu misu, molili na istu nakanu. Kolika je to snaga? Snaga u kojem ja postajem, neko će reći mrva, zrna, ali velika mrva zrna na koju Bog računa svakoga od nas. Samo je pitanje koliko smo mi svjesni sebe, svoje mogućnosti i onoga što nam Bog kroz naše mogućnosti želi poručiti da mi te mogućnosti možemo s vjerom zasijati da uzrastu u veliko stablo. Evo jedan konkretni primjer. Molio bih da pritom naša tehnika pripremi video broj 4, ali ne još da ga pusti. Dakle, kada ulazimo u crkvu, recimo, i uzimamo blagoslovljenu vodu, jel znamo što to znači? Koliko vas zna što to znači? Koliko vas zna što znači uzeti blagoslovljenu vodu? 1 osoba, 2, 3, 4, 5, ok. Nećemo dalje tražiti. Ajmo pogledati. Why did you do that? Do what? Bless yourself. Isn't that what you're supposed to do when you go into a church? Yes, but do you know why?
because everyone else does? A good guess, but no. It all goes back to the day you were born. Where am I? Your mother's womb. Oh my gosh. This is disgusting. What's going on? This is the day of your physical birth. Whoa. This is so epic. And as epic as this day is, there's something even more important. What can be more important than my birth? I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Notice anything? Yes. The hideous sweater that my dad is wearing. Okay, how about something slightly more significant? I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. That's what I say when I bless myself with the holy water. That's right. See, I pay attention. When you were baptized, you became part of the family of God. That's how you entered the faith. And so, every time you enter a church, there is a holy water font with the same blessed water that made you a new creation in Christ. I see. I like it. Where to now? The body of Christ. Second grade, wow. I am adorable. Michael. Wait, I don't remember this. It hasn't happened yet. Michael, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Amen. But my name isn't Michael. That's your confirmation name. It symbolizes your new life in Christ. No, you said my new life began in baptism. Confirmation increases and deepens the graces of baptism. Oh. In baptism, you were born. In confirmation, you assume the role of disciple and witness to Christ through the power of the Holy Spirit. Without it, your baptismal grace is incomplete. Huh. Interesting. Dearly beloved, we are gathered here today to lay to rest Thomas Michael Smith. Whoa, hold on. I'm dead? Well, someday you will be. In baptism, he died with Christ, but now... Stop! Are you saying that I am in this coffin? See for yourself. Spirit. Amen. Što sad kažete? Jedna obična gesta koju činimo svaki put kad uđemo u crkvu, gesta koju, budimo iskreni, ponovit ćemo pitanje, znalo je tek par ljudi, a nas je ovdje sigurno par stotina. Jedna gesta s kojom ulazimo u crkvu, još nismo niti počeli moliti, niti počeli misu, niti čuli propovijed, niti čuli obavijesti, niti dali milostinju, niti ogovarali koga smo vidjeli u crkvi, niti bili veliki Hrvati katolici. Jedna gesta koja nas uvodi u toliki misterij pred kojom, vjerujem, mnogima se koža ježi. Blagoslovljena voda na ulazu crkve nas upozorava
na niz naših sakramenata, na niz naših događaja od začeća do smrti. I tada primjećujemo ozračje u kojem vjera postaje bitni element našeg pokretanja, u kojem svijet, u kojem živimo, možemo, ne moramo, mora se jedno umrijeti, možemo gledati drugim očima. Sad zamislite, kada bi s takvim osjećajem, da vam se koža naježi, jer vjerujem da mnogima jest, ušli u crkvu i počeli moliti, da bi tada osjetili snagu naše odgovornosti u toj molitvi, da u tom trenutku molimo za puno bitnije stvari od onoga što nam trenutačno zna biti prioritet. I da se na taj način uključujemo u stvarnost, a to je trenutak samo kada to sjeme padne u zemlju i kada se pokreće. Vjera nam otvara oči i daje nam mogućnost prepoznati koliko smo dragocjeni u očima Božjim, koliko smo dragocjeni u očima crkve, koliko smo dragocjeni u očima obitelji, koliko smo dragocjeni u samim našim očima. I kad bi počeli u toj svojoj odgovornosti koristiti tu mogućnost, onda bi zbilja to maleno sjeme počelo puštati svoje korijenje i stvara se stabljika. A ta stabljika, koliko god bila mala, će postati briga onih koji su malo odrasli, koji su malo veći, koji će nas svojim primjerom podržavati da uz njih rastemo i stasamo, učeći se životnom iskustvu kako je život prekrasan, kako život ima toliko prekrasnih mogućnosti i kako tim prekrasnim mogućnostima baš tebe Bog treba ostvariti dobru ulogu. Ali ne nužno da budeš samo fratar časna, nego da budeš otac, da budeš majka, da radiš niz stvari u kojima baš na tebe čovjek računa, ali i Bog. I tu dolazimo ipak do jednog pomalo straha. I pitamo se, ma šta ja tu mogu napraviti? I onda naravno što nam prvo pada pred oči? Recimo, neka djevojka koja ima puno svojih ambicija će reći, ma šta ja mogu napraviti, ja ne mogu onog svog šlentru pomaknuti da se nešto napravi. Ono gleda u mene, pa daj da me zagrli barem. Ono čekam da mi kaže volim te, on ne zna, on tamo gleda neku utakmicu, šta on s tim. Ali tako isto će razmišljanje imati i muž za svoju ženu, i žena za svog muža, i otac za dijete, dijete za oca, i niz drugih stvari. I tu se u biti život pretvara u oblik promatranja jednog Sizifovog posla. Znate što je bio Sizif? Onaj koji je čitav dan gurao gromadu kamena na vrh, onda je opet ta gromada pala nazad. I mnogi su mislili da je to beskorisno. Ali u biti nismo ni svjesni nešto što nam je tako pred očima bitno. Za svaki dan cesta kojom prolazimo, bar se nadam, nije počišćena. Što bi bilo da nije počišćena? Mislite da je to uzaludni posao? Bio bi uzaludan kada se ne bi radio. Onda bi se ugušili u smeću. Svaki dan kuhar kuha jelo, počevši od domaćice pa dalje. Kažete da je to beskoristan posao. Što bi bilo kad ne bi radio? Svaku noć se pekar ustaje i peče kruh, da bi nas ujutro dočekao kruh. Svaku noć tiskara tiska novine, da bi ujutro imali svježe novine. Je li to beskorisni posao? Ne, to je korisni posao koji se istina ponavlja, ali ima vrijednost u tom ponavljanju. Tako isto i moja molitva koju ponavljam ima svoju vrijednost. Znate u čemu? Što pokrećem nešto, ali koga prvo pokrećem? Sebe, a onda ljude oko sebe. Te mogućnosti koje se čine. Ali evo, pokrenut ćemo sad malo i naše pjevače da nas zapjevaju jednu pjesmu.
jedna jako lijepa pjesma. Stariji će se jako lijepo sjetiti Dobriše Cesarića, koji kaže: teče i teče, teče jedan slap, što u njem znači moja mala kap. Gle, jedna duga u vodi se stvara i sjaj dršće u 1000 šara. Taj san o slapu da bi mogao sjati i moja kaplja pomaže ga tkati. Dakle, ta jedna kapljica, neznatna kapljica, puno manja nego ovo gorušično zrno, svojom postojanošću, svojom pouzdanošću pomaže istkati jedan prekrasni slap. Isto tako, jedno maleno sjeme svojom vjernošću, postojanošću i razboritošću može napraviti prekrasni nacionalni park. Postoji jedna priča kako je jedan čovjek na koncu svojeg života, tražeći smisao čitavog svog života, pomalo razočaran, otišao u jednu zabit, gdje je, mnogi će reći, Bog rekao laku noć. Onda je, nakon nekog određenog lutanja u svojim mislima, jednog dana počeo skupljati sjemenja i odlučio je svaki dan koliko može tih sjemenja zasijati. Pa malo pomalo obrađivao tu zemlju, prpao, pa stavi sjeme. A onda je počeo primjećivati s vremenom da za njim idu pomalo neke stabljike rasti. Onda je kasnije ta pustoš postala šuma. Čak su je nazvali nacionalnim parkom po tom čovjeku. Možemo li zbilja u mnoštvu svojih kaotičnih razmišljanja doći do zaključka da nam Bog želi reći da smo mi, ja i ti, u svojoj situaciji rješenje problema koji nas muči. Svojom vjernošću, svojom postojanošću, svojom predanošću, svojom odgovornošću u kojoj prepoznajemo svoju mogućnost koju nam Bog kroz vjeru, otvarajući oči, predstavlja da smo ljubljeno biće, da smo osoba vrijedna pažnje na koju Bog posebno računa. Nemojmo pomišljati da je Bog mislio samo na blaženu djevicu Mariju, svaka je u čast. Nemojmo pomišljati da je Bog razmišljao samo na apostole. Dobro, oni su malo išvrljali. Ali opet, svaka im čast. Mnoštvo svetaca. I tu stavi točku. Pa ćemo reći, a gdje sam ja? Svatko je svojim rođenjem dobio isti poziv od Boga. Što mislite koji? Poziv na svetost. Po kojem bi pokazali najljepšim oblicima kakav ste dar Božji ovome svijetu. Jedni drugima. Sebi i jedni drugima. I upravo tu dolazimo na ono pitanje, ako se sjećate na samom početku. Vjerujem li ja određenoj osobi koja ima neku službu, da mi ta osoba kroz tu službu može pomoći? Ako ja ne vjerujem nekom svećeniku, ali ne kao svećeniku, nego tom čovjeku, da je kadar prenijeti Božju milost do mog srca, onda ga ni svećenička služba neće spasiti, nego ću doći odraditi nešto što moram odraditi, čak neću biti ni potpuno iskren, nego ću ići, ajmo, improvizirati. Kao što se, nažalost, mnogo puta dogodi u nekim ispovjedima. Ajde, frater, ti svoje, ja ću svoje, svako u svom pravcu. To onda ispovjed nije. Jednako tako, kad bi došli kod nekog liječnika, nikad ne bi ozdravili. Jednom prigodom na rehabilitaciji u jednoj dvorani mnoštvo onih, svatko na svoj način, u potrebi tih vježbanja, i sad prolazi ona trenerica i oni vježbaju. Međutim, kad je ona prošla okrenuta leđima, neki vježbaju, neki se smiju, neću ja vježbat. Onda na kraju sad skupljaju pečati koliko si bio na tim vježbama. Onda neki kažu, mogu li ja dobiti pečat više? Onda jedan drugi kaže, mogu li ja dobiti pečat manji? I svi ga gledaju, zašto? Pa imat ću više za trenirati. Pa jesi ti normalan? Pa kaže, jesam, ja ću prije ozdraviti. Znači, povjerenje da ono što mi netko daje, da to ja učinim još više. Oni malo stariji će se sjetiti jednog Dražena Petrovića.
I kažu bio je genije. Taj isti Dražen Petrović bi znao raditi 2 ili 3 treninga. Zato je bio genije. Jer je koristio mogućnost usavršiti svoj talent. A najljepši talent kojega svaki čovjek ima je poziv na svetost. I upravo u tom pozivu, ako prepoznaš svoju ulogu, onda svijet oko tebe postaje svet. Onda ono što radiš postaje sveto. Onda sve ono što činiš postaje blagoslovljeno. I radost Božja se prelijeva sa srca na srce. I tada neće biti ratova sigurno. Neće biti nemira. Od onih najobičnijih svađa između dvoje do onih najvećih katastrofa u vidu nuklearnog napada. Čega se mnogi, nažalost, i boje. Ali je zato potrebno napraviti jedan iskorak, jednu gestu. Izaći iz onoga što jesi, to ješ u čemu si se ukopao i napraviti iskorak. I onda ćemo pogledati još jedan video. Svijet vam govori da ne možete. Društvo vam govori da ne možete. Ponekad vam i obitelj govori da ne možete. Što će vam to? Zašto sada? Onda se dogodi da i sami počnete sumnjati u sebe. Ma smrt se dogodi kad sami počnete sumnjati u sebe. Smrt snova, nada, želja, ambicija, vjere. Ponekad je potrebno umrijeti drugima da bi počeli živjeti. Danas će vam ljudi sve oprostiti osim jednoga, uspjeha. A u današnjem pesimističnom svijetu i sebičnom društvu uspjeh je i sanjati, i maštati, i imati viziju, i željeti. Ali ni tu nije kraj, jer vi niste stvoreni da bi samo sanjali i maštali, željeli. Vaša duša je za let stvorena. Da je samo maštala, ptica ne bi nikad poletjela. Usudite se započeti, usudite se poletjeti, usudite se živjeti. Vi ste rođeni za velike stvari. Nemojte samo sanjati, već i činite. Nemojte samo maštati, već djelujte i radite na tome što postati želite. Možete, samo je potrebno krenuti. Nemojte čekati ono nešto da bi krenuli. Trebate krenuti, pa će doći ono nešto. Nije bitno koliko je godina u vašem životu. Bitno je koliko je života u vašim godinama. Uvijek je pravi trenutak za živjeti. Ti biraš ustati ili odustati. Čekati ili krenuti. Maštati ili biti. Vikni glasno, ja sam živ. Ja želim ostvariti svoj san. Ja upravljam svojim životom. Krećem sad jer želim živjeti. Krećem jer mogu. Sada je vrijeme. Ovo je trenutak. Idi, ne čekaj sutra, jer i ono će postati sada. Sada je vrijeme. Sada je trenutak. Sada kreni. Jer možeš.
Naravno, mi ne putujemo kroz vrijeme, ali ovo je 2018. godina, nije 2017. Ali evo, mogli ste vidjeti jedan konkretni poticaj. Poticaj ne nekih. U ulozi ovih koji smo vidjeli na videu može se pronaći bilo ko od nas. S kolikim pitanjima dolazimo na misu, s kolikim poteškoćama dolazimo na ispovijed, s kolikim nedoumicama započinjemo dan pomišljajući kako je sretna zvijezda iznad nekih drugih, a nas nikad niko nije primijetio. A opet trebamo u očima vjere prepoznati da smo mi ta, ja i ti ta gorušica, zrno gorušice, koje uz dobro postupanje u nekim posebnim, rekao bi, laboratorijskim uvjetima možemo uspjeti, možemo donijeti ploda, možemo učiniti takvu gestu po kojem bi zbilja postali poznati. A nešto po čemu će sigurno ova misija postati poznata su naši pjevači i svirači, pa evo neka nas opet malo razveseli. I evo, dragi moji, pomalo se bližimo kraju, u kojem možemo zbilja postaviti osnovno pitanje što sad? Kako ostvariti stvarnosti u kojima se nešto malo može učiniti velikim? Ispričat ću vam jednu priču. Kada sam u jednoj malinoj
školi držao vjeronauk malenoj djeci. U toj školi je bio jedan mali problem da su ta djeca bila poprilično nemirna na satu i to mi je učiteljica neprestano upozoravala i molila me za pomoć kako taj problem riješiti. Šta smo god pokušavali nije išlo. I onda sam u sklopu svog programa vjeronauka s djecom radio pripremu za Božić. I onda, s obzirom da nismo imali dovoljno vremena pred Božić, kako to inače biva od Svete Luce, sijat pšenicu, onda sam s njima počeo sijat pšenicu na početku došašća, znači puno prije Svete Luce. I onda je svako dijete imalo zadatak, opet neko sjeme. Oni su dakle svi trebali donijeti pšenicu i napravili smo malene tanjuriće na koje smo stavili pšenicu i onda sam im ispričao priču kako ta pšenica je čudotvorna. I da ta pšenica najbolje raste ako oni svaki dan toj pšenici šapuću dobre želje. Ali da te dobre želje zbilja uspiju, oni moraju čuvati okružje da bude tako pažljivo da ta pšenica koja je jako krhka može uzrasti i donijeti ploda. I stvarno djeca su to shvatila ozbiljno. Zamolio sam učiteljicu i učiteljica to dozvolila i svaki taj učenik u tom razredu, učenik i učenica su imali pored sebe uvijek tu pšenicu. I ono što je bilo zanimljujuće, tijekom tog došašća niti jedan uznemirujući incident se u razredu nije dogodio. Djeca kad bi god nešto imala neki nemir, šapnuli bi toj pšenici svoju želju i onda bi čuvali ozračje da ta želja se ostvari. A onda što se dogodilo? Dogodio se mir u razredu. Da je učiteljica rekla, kakvu ste vi drogu dali? Oni samo nema vike nikakve, baš mi nedostaje ta vika, šuti, nemoj spominjati. Oni šapću u pšenici. Što to znači? Taj primjer koji je tako spontano izašao. Kada bi svatko od nas ušao u crkvu, ali ne mora u crkvu, u svoju obitelj, u svoju sobu i pored križa ili slike, ne mora čak niti biti slika Blažene Djevice Marije, nego pored slike svoje majke. Ne mora biti slika niti nekog sveca, neka bude slika tate. Šapne svoju čežnju, svoju želju, svoju mogućnost, ali i čuva ozračje u kojem će ta želja biti ostvarivana. Onda sam poprilično siguran da bi puno konkretnije doživjeli svatko svoju ulogu. I otac, i majka, i dijete unutar obitelji. Kad bi se puno više razgovaralo, a onda i potom molilo, ali nikad zaboravilo igrati se sa djecom, onda ne bi bilo ni svađe, ni teških riječi, ni ljubomore, ni podbadanja, niti bilo čega lošega. Treba se usuditi, napraviti korak. I kažu da najveće putovanje od 1000 kilometara uvijek počinje jednako, a to je prvim korakom. Sjećate li se kako je Mojsije ispružio ruke nad morem i kako se more razdvojilo da bi Mojsijev narod po suhu tlu prošao na drugu obalu? Sjećate li se kako Isus, dok je sa svojim učenicima bio u lađi, ispružio ruke i umirio vjetar i more? Znate li tko vam je dao ruke da djelujete? Znate li tko vam je dao srce da budete hrabri i jaki, da vjerujete? Znate li tko vam je dao oči da vidite kako svijet postaje novi? Kako se sve i što oko može vidjeti i što ne može vidjeti preobražava? Ne oklijevajte, ispružite svoje ruke, iziđite iz svog srca u susret
i stanite pred Boga. Stojite pred njim čitavim bićem. Vjerujte, dogodit će se. srca hvala dragom Bogu, hvala našim bratima koji su me pozvali, koji su nam dali mogućnost, hvala na Mariji i našim pjevačima i sviračima, vjerujem da su zaslužili posebni aplauz. A
sve vas neka dragi Bog blagoslovi i čuva, otvori vam oči vjeri, mogućnosti da budete zbilja blagoslov Božji. Živjeli. Sad dolazimo do jednog zadatka. Mene u Sinju već zovu fratar sa zadatkom, pa evo morat ću to potvrditi ovdje. Naravno, to nije moj zadatak, nego je to zadatak prvenstveno naših mladi. Svatko će od vas dobiti u jednoj epruveti zrno gorušice sa malenom porukom kako to zrno u svom konkretnom obliku ostvariti. Pazite, nemojte ga sijati u svoje pitare da vam ne bi izraslo stablo, jer ćemo morati od Mihena tražiti posebni onda apšlep da sve to odveze. Ali primijenite tu poruku u svom životu. Ali ono što je osnovno, budite i ostanite blagoslov Božji. Neka vas dragi Bog blagoslovi i čuva, živjeli i do nove prigode.